i nacionalno, u svakom slučaju društveno važan sustav koji nas okuplja sve skupa na ideji, promociji i provedbi načela koja nas vode u radu, a to su načelo humanitarnog i ujedinjenog djelovanja. Hrvatski sustav civilne zaštite kroz niz svojih aktivnosti praktički svakodnevno pokazao svoje lice humanosti, a posljednji put je pokazao prošloga tjedna kad smo se vrlo žurno organizirali u pomoć napadnutoj prijateljskoj Ukrajini i tamo uputili prvu tranšu humanitarne i tehničke pomoći našim ukrajinskim prijateljima.